Tema ilegalnih migracija top tema u EU, to je tema koja izaziva prijepore, kasnije ćemo čuti na točki o izvješćima predsjednika vlade o briselskim sastancima da je to najvažnija točka, ali i točka najvećeg prijepora. Mi smo osobno kao klub Mosta doživjeli potpuno nekorektne i neargumentirane medijske i političke napade zbog teze da u situaciji gdje vam u 10 mjeseci ono što je evidentirala hrvatska policija preko 62 tisuće ljudi ilegalno pređe granicu, množite sa 2, 3 ili 5 koliko je to stvarno ljudi, da je to situacija u kojoj policija uz sav respekt prema njoj i njenom radu ne može više sama držati granicu, da je potrebno postaviti vojsku na kritične dijelove granice. Doživjeli smo napad, evo, da su mi nekakvi manijaci, militaristi i slično. Međutim, nije to nikakva egzotična ideja. To je nešto što stoji u Zakonu o nadzoru državne granice u članku 5 stavak 3. Dakle, pitanje je zašto je zakonodavac predvidio tu mogućnost ako je to neka potpuno skandalozna ideja. No to nije sve. Postavlja se i pitanje zašto 11 zemalja EU danas koristi vojsku u zaštiti granice. Može se postaviti pitanje zašto je švedska vojska danas na švedskim ulicama, ne samo na granicama. Bolje imati vojsku na granici nego sutra se dovesti u situaciju Švedske čiji javni red i sigurnost je potpuno urušen sukobima migrantskih bandi, pa da vojska mora biti na ulicama. Onaj koji je makao iz Hrvatske, koji je otišao u Pariz, vidio ispred Notre Dame da su duge cijevi. Jednako kao u velikim središtima u Italiji. E, mi to ne želimo. Ne želimo duge cijevi ispred Zagrebačke katedrale na Stradunu ili na Splitskoj rivi. Iz tog razloga bolje vojska danas na granici nego da mora sutra vojska na ulici. Izvješće o stanju ilegalnih migracija koje je vlada poslala i koje će se sutra raspravljati s jedne strane daje dramatične brojeve, a s druge tragikomičan pokušaj relativizacije tih brojeva. Naime, u 10 mjeseci 62.452 osobe su uhvaćene da su ilegalno prešle granicu, što je 73% više nego lani. Najviše je bilo u kolovozu, u kojem je 175% više nego prošle godine. A prošle godine je puno bilo više nego godina prije. E sad se to pokušava relativizirati pričom, ali u rujnu je manje nego u kolovozu, a u listopadu manje nego u rujnu. Otkud ta potreba da se minimizira problem? Pa naravno da je manje, jer ljeti ih najviše i dolazi. Ono što je najdramatičniji broj je da je 60.440 izraženih namjera za traženje međunarodne zaštite, dakle azila u Hrvatskoj. Lani je to bilo 12.800, u prethodnim godinama oko 1000 do 2 se vrtilo. To je rezultat Plenkovićevog Schengena, ulaska u Schengen. Nemamo slobodu kretanja jer je granična kontrola na Sloveniji, ali imamo samo u 10 mjeseci ove godine 60.440 ljudi koji su tu zatražili azil i koje ćemo morati što? Ili silom držati u nekakvim konclogorima u Hrvatskoj, o kakvima danas Meloni sa Edi Ramom pregovara u Albaniji, jer ljudi ne žele ostati tu veći dio nego žele u bogatije zemlje, ili će otići tamo, a mi ćemo, budući da su ovdje registrani, plaćati penale. Cifra je već izašla. To je 20.000 eura godišnje po glavi migranta kojeg nećete držati tu i hraniti. Dakle, samo na ovaj broj od preko 60.000, to je 1.200.000.000 eura godišnje bi plaćali samo na ove u 10 mjeseci koji su ušli kroz granicu koja je šuplja kao sir. O tome je riječ. O tome je riječ. Spominje se u tom izvješću na tragikomičan način kako je to Mađarska je stavila žicu, ali onda se moraju krijumčari bolje organizirati jer treba prokopati tunel ili to, pa onda još više ljudi prelazi. Pa kaže, onako je puno, 50.000 ljudi ušlo u Mađarsku. Da, ali koliko ih zatraži azil u Mađarskoj? Evo vam podatak od lani. Dakle, u prošloj godini kad je 12.800 bilo zahtjeva za Hrvatsku, u Mađarskoj ih je bilo samo 45. Kako to? Pa jer je Mađarska donijela zakon da se zahtjev za azilo može podnijeti samo u veleposlanstvima mađarskim u Kijevu i u Beogradu. A i ti što tamo podnesu, većinu ih odbiju. Pa se Mađarska mora razbijati glavu od 45 ljudi lanskih, a mi od 12.800, a ove godine već u 10 mjeseci od 60.000 ljudi. Dakle, situacija je krajnje dramatična, ovo je trenutno najveći kamen u vratu, ne samo sigurnosni Hrvatskoj,
nego očito i ekonomski jer ćemo morati plaćati penale za te ljude ako ih ne budemo hranili ovdje i to je nešto o čemu žurno treba ozbiljno raspravljati, a ne etiketirati druge kao militariste.